U videu gdje sam objasnio zašto sam prodao Osmosis i po kojoj cijeni, rekao sam da razmišljamo o opcijama za reinvesticiju i u kojim omjerima, te da ću vam javiti svoju odluku opet javno. Pa krenimo. Od Osmosisa smo od prodaje dobili nešto više od $1500, no radi jednostavnosti praćenja zaokružujem na 1500. Odlučio sam se za opciju investicije u 2 tokena po $500, a 500 ću ostaviti za kupnju kriptovalute koju već imam u portfoliju, ali ako dođe, odnosno padne na određenu cijenu. Budući da Osmosis dolazi iz DEX sektora, odlučio sam novac ostaviti opet u istom sektoru, pa idemo vidjeti prvi pik. Dakle, prvi token koji sam obećao da ću vam javiti kad ga kupim je RVF, Rocket X. To on je dakle napredni hibridni CEX i DEX agregator koji radi poput tražilice za korisnike koji traže najbolje cijene za svoju kripto razmjenu ili trading. Idemo onako jednostavnim rječnikom. Pođemo od situacije da koliko puta vam se recimo dogodilo da imate jednu kriptovalutu i želite istu pretvoriti u drugu, no one međusobno nemaju postojeće trading parove, ili hoćete kupiti neki token koji je podržan na malo mjenjačnica, još je na totalno drugoj mreži nego što vi imate i ne da vam se registrirati, jednostavno odustanete od svega kad vidite koliko toga bi morali poduzeti i prebacivati. Zamislite želite profit od Solane pretvoriti u Moonbeam. Ili recimo želite zamijeniti Osmosis direktno za Kaspu. A da ne pričam recimo o nekim tokenima na potpuno različitim mrežama. No zašto RVF, dakle spada u sektor decentraliziranih mjenjačnica za koje smo rekli da bi trebale biti jedan od sektora u fokusu tržišta. Rocket X ima dohvat preko 450 mjenjačnica i preko 100 blockchainova, a korisniku omogućuje razmjenu u jednom kliku. Pronalaženje najbolje opcije i što je najvažnije, kripto ostaje u privatnim walletima. Kažu da daju najbolje iz svijeta DEX-ova i CEX-ova. Konstantno su radili i gradili cijeli bear market, a sada su došli do volumena od $50 milijuna mjesečno, što je povećanje od 500% unazad 6 mjeseci. Dosegli su prije koji dan svojih prvih 40.000 korisnika, a evo samo da vidite u stvari koliko je još rano po tom pitanju, a primjera radi Jito koji je novi token već možete zamijeniti sa preko 20.000 drugih. Korištenje, odnosno utility tokena, dakle RVF se može koristiti za popust na naknade Rocket X mjenjačnice, shopping i rani pristup novim mogućnostima, novim opcijama. Rocket X ima više izvora prihoda, a prema dosadašnjim informacijama od naknada ostvaruju prihod od oko $150.000 mjesečno sa ciljem u narednih 6 mjeseci da to bude $1 milijun mjesečno. Roadmap je jasan i jednostavan i prilično se dobro realizira, a što se tiče sigurnosti provedene su 2 lako provjerljive sigurnosne revizije. Što se tiče društvenih mreža i komunikacija, glavnine komunikacije se ostvaraju preko Twittera, tamo broje malo manje od 37.000 followera, redovito objavljuju, na Telegramu imaju nešto više iznad 7.600 članova grupe, partnerstva im se naravno svode na integracije sa različitim CEX i DEX mjenjačnicama i naravno radu na različitim blockchainovima. Mjenjačnice RVF se dakle može kupiti na 3 različita DEX-a i od centraliziranih mjenjačnica tu je MEXC. Što se tokenomije tiče, ovdje je jako važno napomenuti da je već 700.000 tokena spaljeno, tako da je maksimalan broj 99.300.000. Tim je zaključao čak i jedan dio tokena od toga, tako da bi se 9,5 milijuna tokena trebalo otključati na kraju ove godine. Ono što je još važno da kada nastupi Bitcoin halving, na dnevnoj bazi će se otkupljivati RVF token sa zaradom od naknada, te će ga na taj način učiniti naravno još rijeđim, dakle još će biti njegova ponuda manja, a znate i sami kako ide, manja ponuda, veća potražnja, veća cijena.
Buyback će se raditi na BNB mreži u sitnim transakcijama na dnevnoj bazi, a ne na Ethereum kako ne bi došlo do plaćanja nepotrebno visokih naknada. Evo za kraj još da se osvrnem na sve to, dakle ovaj projekt gledam od kad je još bio 9 centi, ali kao što znate ne možeš imati sve. Budući da je nakon skoka sve do 80 centi imao lijepu korekciju do 50 centi, te pokazujući na toj cijeni dosta dobru podršku, mišljenja sam da je sad u solidnoj zoni za kupnju. Čak i ako još padne, vjerojatno ću još dokupiti. Također sa tržišnom kapitalizacijom od oko 50 milijuna dolara ima itekako potencijala za veliki rast, dakle samo kada bi došla cijena u vrhu bula na milijardu, to je 20x, što je čak po meni dosta konzervativno. Recimo u zadnjem bulu One Inch je dosegao preko 1,8 milijardi, mnogi DEX-ovi puno više, ali ostanimo pri ovoj konzervativnoj cijeni. Budući da sam kupio u manjem iznosu, ja to trenutno ne gledam kao nešto što moram dugo držati, ali neću isključiti i da se predomislim ako još padne cijena i onda naravno dodatno kupim. Ako vam se sviđa RVF i želite isprobati i koristiti i Rocket Exchange, ta mjenjačnica ima i link za registraciju, pa želite li podržati kanal i na taj način ostavit ću vam svoj link u opisu videa. Drugi token koji sam kupio je SDX, koji sam pokrio u videu prije. Zato neću objašnjavati zašto sam njega kupio, no oko tog videa u SDX mini analizi negdje mi se zagubio dio o tokenomiji, a budući da je to bitna stavka koja je imala utjecaj na moju konačnu odluku, samo ću navesti ovdje ukratko. Dakle, tokenomija SDX, stavka koja mi se ovdje posebno sviđa, od 10 milijardi tokena koliko ih je maksimalno kreirano, nema ništa za tim, nema zaključanih tokena, 50% u liquidity pool, 37,5% za dugoročne nagrade farminga i stakinga i 12,5% je pušteno za početne aktivnosti i privlačenje korisnika. Ovih 37,5% se pušta u opticaj prema tablici u idućih 10 godina. Ali to nije sve. Kao i svaki DEX ima naknade i jedan dio zarađenih naknada se koristi za kupnju SDX tokena i spali ih, znači ide u burn. Tako da na kraju ispadaju deflacijski. Do sada su, kao što vidite, napravili burn malo manje od 1,9 milijuna tokena. Ove dvije kriptovalute gledam zasebno od svog portfolija, možda ću ih prodati za tjedan, mjesec, 2 ili pola godine. Uglavnom o bilo kojoj akciji ću javiti. Zadnja trećina uloga od Osmosis će ići u jedan drugi coin koji sam već rekao da imam u portfoliju i članovi kanala kojima se još jednom zahvaljujem na podršci su to saznali još jučer. Pišite mi u komentarima ako želite analizu te kriptovalute za četvrtak. Toliko od mene za danas. Hvala vam svima na podršci, na svakoj vašoj akciji, a vama ako se svidio video, nemojte ovaj put zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!